Ispred Nastavnog zavoda za hitnu medicinu Istarske županije održala se svečana primopredaja novih vozila za Nastavni zavod za hitnu medicinu. Više u prilogu. Nabavljeno je 7 novih vozila, što će pridonijeti boljoj kvaliteti rada zdravstvenih djelatnika, sigurnosti i zaštite pacijenata koji se po dolasku hitne intervencije zbrinjavaju u samom vozilu. Nova se vozila razlikuju po inovativnoj opremi, dok su neke intervencije u starim vozilima bile otežene, gotovo i nemoguće. To znači kad vi uđete u to vozilo, ono vas izvaže, spušta se, osjetite spuštanje, prilagođava amortizere da kad pređete preko neravnine na cesti da to vozilo ne osjeti i da se nazad može raditi sve s pacijentom. Jer mi radimo, mi ne vozimo samo pacijenta, mi ga aktivno zbrinjavamo, liječimo po putu do bolnice. Inače, zbog turističke sezone ovih je dana pojačan broj intervencija. Intervencije su nekih 45% više intervencija, već cijeli tjedan imamo i vrlo ozbiljnih intervencija uslijed djelovanja vrućine, utopljenici, infarkti, reanimacije uz različita ozljeđivanja, motoristi i svi ostali. Na svečanoj primopredaji vozila za Nastavni zavod za hitnu medicinu, ravnateljica Gordana Antić uručila je ključeve novih vozila doktoricama. Ukupni iznos novih vozila je 2 milijuna 250 tisuća kuna, a sredstva je osigurala Istarska županija, a tim povodom primopredaji je prisustvovao istarski župan Boris Miletić. Dobar dan svima, evo meni je doista drago što možemo danas svjedočiti ovoj primopredaji novih vozila i kao što je ravnateljica rekla, sigurno veća kvaliteta za pacijente, ali isto tako i bolji uvjeti rada za naše medicinsko osoblje. Svi skupa znamo da nam je zdravlje na prvom mjestu. Često puta mislimo da nam je zdravlje na prvom mjestu, a onda tek kad nam je potrebna zdravstvena skrb, to doista na taj način i cijenimo. Bitno je istaknuti da Istarska županija u kontinuitetu ulaže u naš Nastavni zavod za hitnu medicinu i jednako tako u obnovu voznog parka, posebice znajući koliko godišnje kilometara prijeđu. Trenutno Nastavni zavod za hitnu medicinu raspolaže sa ukupno 33 vozila, a uz novih 7, jedan je nabavljen uz pomoć europskog projekta. Vozila pokretne ambulante, s obzirom na kilometražu, morati će se obnavljati svake 2 godine, poručila je Gordana Antić.